Hrvatska reprezentacija danas na večer igra povijesnu utakmicu četvrtfinala svjetskog nogometnog prvenstva. Protivnik Vatrenima na stadionu u Sočiju u 20 sati bit će domaća reprezentacija Rusije. Ne sumnjamo da će na našim trgovima i ulicama vladati pravo ludilo za vrijeme ovog četvrtfinalnog dvoboja u kojem naši nogometaši mogu izboriti polufinale. Pobjeda naša 2:1. Raketić i Modrić mu dali gola. Mislim da će pobijediti Hrvatska i da će rezultat biti 2:1. Naravno da Hrvatska za golove Raketić i Mandžukić. Rezultat očekujem 2:1 za Hrvatsku. Definitivno pobjeda Hrvatske, a za Hrvatsku zabijaju Perišić i Lovren. Pa ja mislim da će pobijediti Hrvatska, naravno, i zdušno navijam kao i ostatak nacije. Vjerujem da će biti vrlo teška utakmica, jer današnjim dečkima neće biti lako i moja prognoza je da će biti 2:1 u našu korist. Pa Hrvatska će pobijediti sasvim sigurno 2:0, dakle u polufinale ćemo zasigurno ući, onda u polufinalu vjerojatno ćemo dobiti Englesku, a onda u finalu pa što bude. Dobar dan i vama, s obzirom da je danas cijela Koprivnica i cijela Hrvatska, pa i dobar dio Rusije u kockicama u konačnici i vi ste, naravno da je očekivanje da se pobjedi. Sad, ne volim iskakat, ne volim baš forsirat, ne volim provocirat, bilo bi dovoljno i 1:0. A može i opet na penale, koliko god to bilo nekad naporno i stresno. Pa dobro, sad je teško reći, to će biti napeta utakmica, Hrvatska igra protiv domaćina, ali uvjeren sam da će biti 2:1 za Hrvatsku i golove da će postići Kramarić i Perišić. Pa uglavnom jako velika su očekivanja, to su vjerojatno svi rekli. Ja ipak mislim da će biti jako teška utakmica u kojoj bi Hrvatska stvarno trebala pobijediti, ali mislim da bi biti jako, s obzirom da se rekao da je teška, znači negdje oko 2:1, mislim da bi tu mogao Mandžukić i Modrić odraditi svoje. Pa sigurno bude Hrvatska danas pobjedila. Golove budu samo Rusi zabijali. Mi ne budemo. Ako bude Mandžukić igral, zgubili budemo sigurno. Jer on meni nije, za moj pojam, on nije napadač kakav ja očekujem. On samo čeka pred golom da bi upucalo unutra i ništa drugo. A suci budu odredili ko bude pobjedili. To je moje mišljenje. Isto kako su i sinoć. Očekivanja su kao i svih Hrvata koji vole Hrvatsku da Hrvatska danas pobijedi. Obzirom da smo mi definitivno kvalitetnija momčad, a da Rusi igraju doma pa imaju posebno adrenalinski onaj dodatak dodan, evo procjena je na tu kvalitetu da bi moglo biti 2:1 za nas. Naši navijači očito vjeruju u prolaz koji bi naše Vatrene primaknuo korak bliže cilju, a to je borba za veliko finale svjetskog nogometnog prvenstva. Zato rekvizite u ruke, a poželite li pravu navijačku atmosferu možete doživjeti na prostranim terasama koprivničkih kafića, Pres, Espresso i stadion uz velike ekrane.